Dobro jutro. Evo, spremamo se na put prema Varesu i prema Olovu. Uoči Velike Goste. Evo, spremamo se na put u Olovu. Da bi došlo od Očevija do Olova, moramo se voziti ovakvim putem na nekih 6-7 km. Ali ostalo još 10. Kaže, mora nikako mene da zaobiđe, kaže ta smrđa. Kaže, aj stani zadnji, kaže. Stani zadnji, kaže, mjesti. Zove Dragan, nećemo mjesti. Ja šta ne vide, da ovdje ide bus, jer vata se čude. Evo, ovo treba doživjeti. Evo, približavamo se Olovu. Pogledajte puta, uskog puta prema ovo. Stalno viđamo ove hodočasnike. Sutra je Velika Gospojina. Slavi se u Olovu. A ovo dole je rijeka Krivaja. E, nek smo se s ovim malo zaglavili. Može. Svi moći. Pa kako ćemo se ne bojići? Evo moći. Sad neko je malo naprijed. Neću moći. Dobro, sad ću. Ne radi nikad. Hajmo još napravi tam desno. Mogu još tu desno. Da kaže, ne radimo rikvac. Eto što ti je uska cesta, ne možeš ti proći. Ajde bješ tam. Ovo je luda kuća, gledaj ti uske ceste. Dobro, izvuku smo se. Evo još ovdje častnika. Upte, ne mreš se vrat gorki, ko bo došla. Ne, polako, bolo, polako. Polako, upaću. Evo nas. Ne, evo, moram ovdje, da moram bude interesantnije. Evo, vozimo u Olovo. Nije ti život interesantan, ako se ne bude. Jes. Kaže, vo... Obična Olova. Mi trebamo gore negdje kod one crkve. Ceste, pa se prndeca. Da, gujnjem. Kako neće? Da, kako. Si prva jaka.
Evo ovdje ćemo, ja ću nam stati ovdje lijevo. Da šta ćeš? Ja se ti oduzmo, moramo vratiti pješke za pijenje. Evo ovdje se iziđe, ovdje se može ići tamo. Evo ovdje se iziđe. Pogled na olovo. Evo samo par informacija. Znači, polazak kući misle u 6, od prve do 7, 7 i 10. Polazak recimo pola 8 ovdje. Eto da nije ovo se izađe od ozdo, ima se po 5 ovdje. Pa neće, ako se oduži, eto. Kući, eto. 5 seovita ja imaju da, dole ispod, kad se malo iz dvorišta krene prema gradu dole, imaju 5 seovita. Evo je crkva olovska. Malo se prozvam, sjećam i sad. Jest, jest. Ovo je najstarije gospodno svetište na Balkanu. Grad Olovo prvi put se spominje 1382. godine pod imenom Plombum, što na latinskom znači olovo. I upravo je kraj poznat po olovu, rudi olovo. Cvjetao je u srednjem vijeku, Dubrovčani su kupovali odavde rudu, otvarali rudnike, naseljavali se Sasi, naseljavali se Hrvati. Dolaskom Turaka mijenja se sastav stanovništva. Zanimljivo je i to da su Pavao Antun i Jakov 1681. godine otkupili Getsemanski vrt u Jeruzalemu i darovali ga Franjevcima. To su bili stanovnici Olova. Evo, nek se takve stvari znaju. A malo prije smo spomenuli da je ovo crkva Bogorodice Djevice, odnosno crkva Uznesenja, i da je to najstarije svetište, gospodno svetište na Balkanu. Danas smo ovdje na hodočašću uoči Velike Gospodine. Došlo nas je iz Viteza negdje oko 120. Nakon Bečkih ratova ova crkva je u potpunosti stradala. 1704. godine je potpuno uništena. Ono što je jedino ostalo je ovaj ovdje crni kamen doratnik. To je to. Pune 232 godine
Olovo je bilo bez crkve, a ovo je u potpunosti obnovljeno tek krajem 20. stoljeća. Fra Lujo Zloušić radio je 40 godina na pastorizaciji ovog dijela i na obnovi sadašnje crkve, koju ponovno treba obnavljati. Puna je pukotina. Ja, možemo vidjeti ponovno dograđivanje i zaštićivanje same crkve. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Majko, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvojemu. O tajstvo Isusova rođenja od blažene djevice Marije. Pogledamo li sliku Gospe Olovske koju nosimo u ovoj procesiji, vidimo Isusa u njezinu krilu. Majko, primimo Isusa u svoje ruke i predajmo ga drugima oko sebe. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje. Ulazilo se u crkvu Gospe Olovske. Nakon procesije oko crkve, sad je procesija slijedi oko crnog kamena. Ispod nas leže kosti brojnih koji su stoljećima ukapani na ovome mjestu. Svaki put kad molimo šesti desetak, sjećamo se svih onih koji su stoljećima dolazili, hodočastili na ovo sveto mjesto, na ovo mjesto koje je sačuvalo našu vjeru kroz stoljeća. Koji su nam prenijeli vjeru u Isusa Krista. Na poseban način spominjemo se pokojnoga fra Luje, čiji je grob ovdje u crkvi, koji je obnovio. Vremno jedinim marijanskim svetištem od Bugarske do Jadrana. Iskren pozdrav svim internet slušateljima i gledateljima gdje god se nalazili, a koji su večeras skupa s nama, zahvaljujući našem fra Mislavu Joziću, koji se pobrinuo i omogućio da se i oni preko interneta ujedine s nama u ovom istom slavlju mise Uočnice Gospe Olovske. Pomoć je naša u ime Gospodina. Evo vrijeme da idemo kući. Gospodin s vama, Oče naš koji jesi na nebesima, svijeti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje. Hvala svima na gledanju. Imamo još jednu zanimljivu osobu ovdje. To je naš Vinko. Pozdrav, Vinko!